Dobrodošli u razgovore. Ja sam Domagoj Margetić, istraživački novinar, a moj današnji sugovornik je kolega, umjetnik, aktivist Miroslav Stakić. Domagoj, hvala ti na ovoj najavi. Dobrodošao u podcast. Bolje te našao. Pošto se poznajemo više decenija, napokon ti i ja da sjednemo pred kamere i da obavimo ovaj razgovor. Kako si ti došao do situacije da postaneš novinar? Bolje te našao. Prvo, hvala ti na ovoj prilici da razgovaramo nakon toliko vremena. Javno. Da. I za javnost. Pa ja sam od uvijek htio pisat, volio sam pisat i želio sam biti novinar. Međutim, kako sam moje srednjoškolsko obrazovanje započeo još u Jugoslaviji, moja majka je bila protiv toga da ja budem novinar i onda sam radi mira u kući. Druga nekakva alternativa je bila veterina. Pa sam upisao srednju veterinarsku školu i završio je. Međutim, kako sam kasnije počeo radit i bio u prilici da samostalno odlučujem o fakultetu, onda sam kasnije upisao sam prvu godinu na veterini, međutim kasnije sam otišao na Fakultet političkih znanosti u Zagrebu i počeo se baviti pisanjem, novinarstvom i eto, postao novinar. Znači, ti si jedan od rijetkih koji nije kupio diplomu. Nisam je kupio, nisam je pribavio, tako je, da. Sad, kao što je svima poznato, era kupovine tih diploma. Reci mi, da li ima negdje u našem sistemu obrazovanja, političkog djelovanja ili bilo koje akcije gdje se politika dodiruje, da li postoji išta normalno, išta legalno? Pa bojim se da ne postoji ništa, uvjetno rečeno, čisto. Sve je jedna od najloših ostavština tranzicije i baština tranzicije, da tako kažem, je to što je sve uprljeno, što apsolutno vrijednosti na kojima smo mi odrastali i u kojima smo odgajani, one više ne vrijede. A nastupilo je jedno razdoblje bez, apsolutno bez vrijednosti, u kojem što prljavije, to uvjetno rečeno vrijednije, odnosno jedno vrijeme kontra vrijednosti. Ne bih čak rekao ni antivrijednosti. Antivrijednosti mogu biti nešto pozitivno. Ovo je jedno vrijeme prljavštine koje misli smo i uvijek volimo mi ljudi misliti optimistično da je nešto što je loše privremeno i povremeno. Međutim, ta naša loša, prljava, ružna privremenost traje već preko 30 godina. I to je ono što umara. Ja sam tad bio tamne, duge kose, kad sam mislio, eto, pa sutra će biti bolje. I mnogo tih sutra je prošlo. Ja sam, evo, pročila sjedih ostataka kose i sjede brade, a to sutra, da je bolje, nije došlo. Došlo je još gore, još prljavije, još, pa rekao bih, još besmislenije, još bezvrijednije, i što bezvrijednije, to bolje, čini se. Imaš li ideju dokad će to trajati, tako stanje? Pa više nisam taj optimist koji sam bio prije 30 godina. Nisam više ni umjereni pesimist koji sam bio prije 20 godina. Ne mogu biti pesimist, ne prihvaćam pesimizam, ali nažalost, eto, godinama sam postao realista i mislim da je to jedan proces koji će još neko vrijeme trajati. Da li doista moramo jednostavno zagnjuriti u tu prljavštinu da bismo shvatili da čovjek je etičko biće, da je čovjek biće vrijednosti nekih koje nisu samo materijalne i financijske, i da bismo se vratili tim vrijednostima, ne znam, ali očito je da će taj proces ići još dublje, još dalje, i ja nekako, evo, upravo sam navršio moju 50.
godinu i iako volim reći moja 50. godina, ali prva krsna slava, pa nekako je to kao novi početak, novi život. Ja imam vjeru da će biti drugačije i imam vjeru da moramo postati drugačiji ljudi. To je naprosto neminovno. Da li ću ja doživjeti neko drugačije društvo? E tu nekako više, ne da nisam optimist, nego mislim da nije ni važno. Mislim da smo nekako previše koncentrirani na to što će za našeg života biti, koju ćemo korist za našeg života doživjeti da je možemo iskoristiti. Da li ćemo mi dočekati da nešto bude drugačije i bolje, a premalo smo koncentrirani na to da učinimo ono što je u našoj moći, da što je bliže učinimo to bolje. Da, mikroprostor svoj. Tako je. Tako da sam, eto, već zapravo svih ovih 30 godina, ali pogotovo zadnjih 10, se više koncentrirao na to da, eto, učinim ja što mogu, kao ja, kao Domagoj, kao Stefan, a danas kao Stefan, a ne da očekujem šta će se dogoditi da meni bude drugačije. U to više, nije da ne vjerujem, ali to više ne očekujem. Mislim da je vjerovati puno više od toga da očekuješ nešto sutra da bude tebi bolje. Nažalost, prateći neke istorijske činjenice, ovako stanje u društvu kroz istoriju završavalo je krvavo. Kao nekakav restart društva. Mene je iskreno plaši da bi se moglo to ponoviti. Ali dijelim tvoje mišljenje da je potrebno uraditi ono što je u moći svakog pojedinca, da makar to malo popravi, makar sebe da popravi u ovom društvu i da postane ta iskra u ovoj tami, u ovom dobu. Pa da, nažalost, sve ukazuje na to da je pred nama jedno vrijeme kao svako vrijeme pred nekim velikim ratovima, i pred onim velikim ratom, Prvim svjetskim ratom, i pred Drugim svjetskim ratom, i pred svim ratovima, a evo i naša generacija ih je ovdje doživjela. Znači, u tom pogledu jesam pesimist i mislim da naprosto elitama i društvenim i takozvanim kulturnim elitama i političkim elitama, financijskim elitama, onim što bismo rekli moćnicima u našim društvima, ponovno nekako bi najviše odgovaralo da dođe do, uvjetno rečeno, reseta koji bi bio kroz nekakav krvavi sukob ili krvave sukobe. Oni tu najmanje gube, najviše dobivaju. A nažalost, svi ti sukobi do sad su pokazali da nakon njih, u društvenom smislu, u ljudskom smislu, u kulturološkom smislu, u filozofski, nije došlo ni do kakvih stvarnih, kvalitetnih promjena, ni do kakvih zaokreta. Nije došlo do stvarnog reseta, nego je došlo naprosto do učvršćivanja pozicija ranijih elita pod krinkom nečeg novog. Mi to novo još nismo vidjeli. Vidjeli smo samo rotacije starog, zahvaljujući tim sukobima, zahvaljujući tim krizama koje su njima bile samo paravan i instrument za opstanak. I sad je pitanje, imamo li mi etičke, moralne, ljudske, misaone snage shvatiti taj obrazac i okrenuti ga u našu korist. Odnosno da mi kao ljudi, obični ljudi, nemojmo podlijegati onoj parafilozofiji, mi ne možemo ništa, mali smo. Ne, nas ima više miliona, a elite možda ima 50 tisuća. Dakle, nemojmo pričati. Matematički to nije točno. Znači, da li smo mi u stanju prepoznati taj obrazac koji se do sad događao i okrenuti ga u našu korist, odnosno spriječiti da elite ponovno dovedu do takvih sukoba koji bi išli nama na štetu, njima na korist.
Jer ratovi na ovim prostorima i svugdje u svijetu, i ovaj sad aktualni rat u Ukrajini, to je samo instrument koji elitama osigurava multimilijunske prihode i one političke i druge ciljeve koje su si oni zacrtali. A ljudi, nažalost, u tome samo stradaju. Ti si veoma detaljno opisao proces stvaranja elita i posljedice koje su te elite napravile u svojoj knjizi Krvave balkanske milijarde. Preporučujem svima da dođete do te knjige, a kako mogu naši gledaoci doći do te knjige? Pa, knjigu mogu naručiti kod mene, dakle, na adresu elektronske pošte margetic.necenzurirano@gmail.com ili mogu otići na moju stranicu na Facebooku pa vidjeti kako da naruče knjigu. Da, nažalost, znaš, ja zadnjih 25 godina pokušavam ljudima dokumentirati te procese koji su se događali iza kulisa sveg tog što čemu smo svjedočili ovdje na ovim prostorima. I pokušavam im dokumentirano argumentirati. Vidite, dogodilo se to i to. Ovi su profitirali, ovi su na tome zaradili, ovi su na tome stekli pozicije moći. A vi ste ostali u svemu tome prevareni, pobijeni, opljačkani, bez domova, bez kuća, raseljeni itd. Ono što je razočaravajuće je da zapravo tu pomaka nekog velikog nema. Možda jesam osvijestio jednog, dvoje, sto, ne znam koliko ljudi, ali generalno gledano, naša društva i danas može politička elita dignuti na istu foru na koju ih je mogla dignuti prije 30 godina. I danas političke elite, financijske elite mogu na isti način izazvati sukobe kao što su to mogli i prije 30 godina. To se sad vidi, to je sad jasno. Ista retorika, dakle ista prizemna retorika koja je tad palila ljude, pali ih i danas. I sad tu se ja i ko autor, i ko novinar, i ko čovjek suočavam s besmislom onoga što radim 30 godina. Kakvog to smisla ima ako je svijest društva ostala na istoj razini, ako ne i nižoj, kao što je to bilo prije 30 godina? Da li je to indikator da imamo dekadenciju znanja i morala uopšteno na području Balkana, odnosno bivše Jugoslavije? Pa to je sasvim sigurno, to je ono što sam rekao na početku. Nama tranzicija nije donijela, ona lijepo zvuči. Kad kažeš tranzicija, to bi značilo da je to prijelaz u nešto. Bilo bi logično, evolutivno, socijalno, da je to prijelaz na nešto više. Međutim, ovdje se dogodila jedna tranzicija koja je omogućila moćnicima tranziciju nelegalnog u legalno. Tranziciju opljačkanog u legalizirano vlasništvo. Tranziciju iz, uvjetno rečeno, pozicija nemoći u pozicije moći. Nama socijalno, etički, moralno, tranzicija je donijela zapravo jednu devalvaciju svega, devalvaciju ljudskog. Znači, ljudskost sama po sebi više ne vrijedi ništa. Od najbanalnijih stvari. A mi smo devalvirali obične međuljudske odnose, a to je da pazimo jedni na druge. To više ne postoji. Zašto? Zato što naprosto je to postalo nešto što u današnjim vrijednostima znači da si ti nešto izgubio. Nisi na tome profitirao. I ta logika u kojoj mi jedino vrijedimo onoliko koliko profitiramo je vrlo opasna logika. A ona je danas dominantna. To je danas nešto što je svedeno na, pa rekli bismo, razinu nekakve
pseudo filozofije. Znači, vrijediš i jesi isključivo i samo onoliko koliko si profitira. E sad, dajte da se zapitamo da li je to baš tako. A to je ono što je kao glavni postulat tranzicije ostalo među ljudima. Ti ćeš se sjetiti, ja sam iz malih mjesta, znači nekad se govorilo pazimo se između susjeda, između prijatelja, između poznanika. Ljudi su se pazili preko tarbe. Moji ubijeljeni sa našim starim komšijama smo se pazili. Danas to više čak ni retorički se ne govori. Taj izraz pazimo se izgubio. Jeste. Onog trenutka kad smo pristali na te uopće novi način ophođenja među ljudima, novi način komunikacije, kad su se ti izrazi kao način života, način funkcioniranja među ljudima izgubili, mi smo pristali na potpuno uništavanje i derogaciju svih vrijednosti. I sad zamislim, to su banalne stvari o kojima vrlo rijetko zapravo razmišljamo, jer eto nisu važne, nisu velike, nisu milijarde, nisu nešto. Nije zlato, nisu dijamanti, nisu zgrade, nisu nekretnine. Ali pazimo se. Meni je to strašno veliko. Silno, pazimo se. Znači ti paziš na komšiju, komšija pazi na tebe, drug pazi na tebe, ti na druga. A mi to više ni ne izgovaramo, čak ni reda radi. Znači vrlo smo opasno zabrazdili. Nema više, prolaziš gradom, niko nikom ne primi vrata. To su možda banalno zvuči, ali to su stvari koje su indikator ozbiljnih poremećaja u društvu i oni svjedoče o tom da je tranzicija ovdje značila zapravo dehumanizaciju. Otkud tvoje interesovanje za istraživačko novinarstvo, odnosno otkud želja da fokus budu političari? Pa, po nekoj logici, kako smo ono odrastali, ne napadaj slabijeg, ne diži ruku na slabijeg i tako dalje, ne primjenjuj nikakvu silu nad slabijim, tako se i ja kao novinar, nisam nikad htio baviti slabijim, malim ljudima, ne zato što su oni bezgrešni, nego zato što su, ono što oni rade je nebitno u odnosu na velike igrače. I od uvijek sam se htio baviti onima koji odlučuju o odnosima u ovim društvima. Uvjetno rečeno ih zovem moćnicima. Ali to su ljudi kojima mi transferiramo stvarnu moć da de facto upravljaju našim životom. E sad, ako smo ti mi dali pravo da upravljaš našim životima, ja želim znati šta ti radiš s tim pravom koje sam ti ja dao. Šta ti radiš s mojom moći koju sam ja tebi delegirao? Nije to moć koju si ti stekao sam po sebi. Nije ti ju Bog dao. Da li je transparentno to danas? Sve je nešto u nekoj foliji, u nekom celofanu? Naravno da nije. Ovdje nema ništa transparentno. Dakle, ovdje naprosto transparentnost kao takva je anulirana. Ovdje je jedino transparentan kriminal. Čak se znači, više nije ne krije. Ovdje, naravno, postoji vic koji sam nedavno čuo, pošalica u narodu. Kaže, ovdje jedino išjas može lopove uhvatiti. Znači, i to je očito jedan proces kojem je evo trebalo 30 godina da uzme maha. I to je tako kako je. Zato sam ja i išao na to da moćnike istražujem, da dokumentiram te procese i tako dalje. Ali još jedan motiv bio, ja dolazim iz jednim dijelom, znači s majčine strane, iz jevrejske obitelji i moji su svi stradali u Drugom svjetskom ratu u Jasenovcu. Moj djed je ubijen u Jasenovcu i ja ga nikad nisam upoznao. Majka je rođena nekoliko mjeseci nakon njegovog odvođenja.
I sad vodio sam se logikom kojom se vodio u jednom dijelu Wiesenthal pokojni, koji je osnovao centar i cijeli život proganjao ratne zločince, nacističke, fašističke zločince, tražio ih gdje se skrivaju i tako dalje. E sad, mi smo nakon onog što smo doživjeli na Balkanu, na neki način ipak, ajde, ratne zločine procesuirali, ganjali, lamte tamte. Mene je zanimalo, okej, svaki zločin ima onoga koji je na tome profitirao. Mi znamo, za zločin se uvijek traži da bi ga presudio, traži se motiv i korist. A mi ovdje nismo procesuirali one koji su imali motiv za zločin, da on bude počinjen, i one koji su na zločinu profitirali. E, ja sam odlučio Wiesenthalovski proganjat cijeli život, uvjetno rečeno, proganjat te profitere, koji su na svoj toj smrti, na ratovima, na ubojstvima, na zločinima, na krvi, na paleži, profitirali i postali milijunaši. Naprosto da bi zadokumentirao proces. Ja ne očekujem da će neko, nemam tih iluzija, iako eto, u nekim slučajevima se čak i dogodi da tužilaštva pokrenu neke postupke i tako dalje, ali ja sam prije svega htio da ostane dokument, da ostane trag što se stvarno dogodi. Jedno poglavlje u tvojoj knjizi mi je posebno privuklo pažnju, a to je Mimara, podaci o njemu. Odakle tebi ti podaci o trgovini umjetninama i kretanju njegovom? Ja sam 20 godina istraživao Mimaru, fenomen Mimara, tok Mimarinih umjetnina, njihovo porijeklo, gdje su se skrivale, kako su putovale, gdje su došle, kako su došle u bivšu Jugoslaviju, odnosno u Hrvatsku i Zagreb. To sam istraživao s pokojnim Ljubom Rubenom Weissom, koji je bio dugogodišnji predsjednik židovske općine u Virovitici, s mojim odvjetnikom i prijateljem Ozrenom Tatarcem i s pokojnim Vladimirom Dodigom Trokutom, konceptualnim umjetnikom i kolekcionarom. Mi smo još 90-ih formirali taj jedan naš tim unutar tada Trokutovog antimuzeja, koji je, cilj tog našeg tima je bio da utvrdimo ilegalne tokove umjetnina koje su opljačkane žrtvama Drugog svjetskog rata, a koje su ili transferirane preko Hrvatske i Jugoslavije, ili su se ovdje pohranile, sakrile ili se ovdje nalaze u raznim zbirkama, pa je kroz, ne znam, osnivanje raznih muzejskih ustanova, kao što je to slučaj sa Mimarom, bio pokušaj legalizacije tih opljačkanih zbirki. Dakle, tu se radilo o ozbiljnom istraživanju koje je trajalo negdje od 1994. pa sve do 2018. godine. A ja sam i nakon toga nastavio to istraživanje. Nažalost, Ljubo Weiss i Troku su u međuvremenu umrli, ali smo to istraživanje nastavili Tatarac i ja. I ja sam jedan dobar dio istraživanja objavio kao prvi dio te knjige, jer sam htio prikazati da se radi o sistemu koji funkcionira još od vremena Drugog svjetskog rata, koji nije slučajno. Nije se dogodilo da neki ljudi se nađu 90-ih negdje, pa sad eto to funkcionira kao neka razbojnička banda. Ne. Svesti njih na razbojničke bande je zapravo banaliziranje cijelog pitanja i problema. To je organizirani sistem koji funkcionira 70-ak godina. I zato je to tako opasna priča. I zato u nju, naravno, niko ne želi. Mi smo u međuvremenu dokazali da su podaci o Mimari istiniti. Dakle, ovdje su bili u oktobru i novembru 2018. godine su bili predstavnici Međunarodne konferencije za restituciju opljačkanih umjetnina iz Njujorka i njihovi predstavnici su razgovarali s nama. Na tim sastancima, nažalost, neposredno prije tih sastanaka je umro i Vladimir Dodik Trokut, pa smo na tim sastancima bili samo Tatarac i ja, prezentirali smo im sve dokumente i dokaze. Nakon toga je doista utvrđeno da je dio, nije sve vještačeno, jer mi imamo u slučaju Mimare, imamo preko 15.000
artefakata i umjetnina koji se nalaze u, uvjetno rečeno, tajnim depojima Mimare, dakle, ne vode se javno i nemoguće je izvršiti vještačenje i inspekciju tih predmeta. Prigodno, već 3 godine Mimara je zatvoren radi potresa, pa im je to dobro došlo. Ali usprkos svim tim otegotnim okolnostima, na traženje međunarodne konferencije iz New Yorka, utvrđeno je da je jedan broj umjetnina iz Mimare nesporno, izvan svake sumnje, bio na popisu umjetnina koje su opljačkane žrtvama holokausta i koje su bile smještene i pohranjene u takozvanim Geringovim zbirkama. I sad, to je naravno velika priča, da su umjetnine koje je Gering pljačkao žrtvama Drugog svjetskog rata završavale na tlu Hrvatske i najvjerojatnije dobar dio njih nikad nije ni napuštao prostore Jugoslavije, nego je cijelo vrijeme skrivan na prostoru bivše Jugoslavije. I sad, evo, zadnje vrijeme, jedan svećenik Turić je umro u Imotskom, on je došao iz Argentine, a zamislite, svećenik koji je umro sa zbirkom koja je vrijedna kao Mimarina zbirka. Nažalost, Ministarstvo kulture nije objavilo popis tih umjetnina i tako dalje. Ono što znamo danas, da je najvjerojatno velik dio te zbirke bio također iz Mimarine zbirke. Nikad te umjetnine nisu ušle u Hrvatsku, kao što je to taj svećenik katolički Turić tvrdio, nego su one svo vrijeme bile skrivane ovdje, a on je samo kasnije tvrdio da ih je dovezao iz Argentine. Ja ću vam reći jedan dokaz te priče. Dakle, postoji u Beogradu na mikrofilmovima snimljena sva dokumentacija Savezne uprave carina bivše Jugoslavije. I za razdoblje kad su umjetnine iz kolekcije Mimara navodno ušle u Jugoslaviju kao donacije, ja sam pregledavao svu arhivu Savezne uprave carina. Jugoslavenska carina je bila dovoljno pedantna i precizna da ništa nije moglo ući, a pogotovo ne više desetaka hiljada umjetnina u Jugoslaviju, a bez da se to evidentira, da se carinski deklarira, da prođe kroz carinsku dokumentaciju. Nigdje u arhivi Savezne uprave carina bivše Jugoslavije ne postoji trag da su Mimarine umjetnine ikad ušle u bivšu Jugoslaviju. Šta nekome želi uvjeriti u priču da je kamion došao na Šentilj i da su carinici digli rampu i da su kamioni s umjetninama ušli. Nemojmo biti naivni, to se tako nije radilo. Znači da se radi o umjetninama koje su cijelo vrijeme skrivane na području Jugoslavije, odnosno na području tadašnje SR Hrvatske. Što misliš, da li postoji sada u ovom trenutku neka ilegalna trgovina tim umjetninama na ovoj našoj teritoriji? Naravno, cijelo vrijeme. To je jedna. Ta operacija nikad nije zaustavljena? Ne. I to mi znamo, to smo mi povremeno i upratili. Povremeno se neke stvari pojave u krugovima kolekcionara. Mi smo jedina zemlja koja ovdje ima, ne samo Hrvatska, nego i Srbija i Bosna i Hercegovina, koja ima kolekcionare umjetnina koji ne mogu dokazati kako su postali kolekcionari. Znači, zna se ko postaje kolekcionar. Ostvario je nekakav poslovni uspjeh, stekao novac ili naslijedio i tako dalje, ili je naslijedio zbirke, pa je postao kolekcionar. Ja sam stjecajem okolnosti kolekcionar, ali ja imam zbirke umjetnina i zbirke muzejske Vladimira Dodiga Trokuta, koji mi je jedan dio sam poklonio. Ono najvrijednije iz tih zbirki je Trokut sam poklonio, zavještajući me zapravo da ja kasnije osnujem antimuzej kao muzejsku ustanovu, a drugi dio je donirao nakon smrti Trokutov sin. I o tome postoje papiri. I to je lako dokazati. Ali mi imamo danas ovdje kolekcionare koji su postali kolekcionari multimilijunski vrijednih umjetnina, koji ne mogu nikako opravdati stjecanje tih umjetnina. I drugo, na Balkanu postoji još jedan fenomen koji nije samo balkanski, to ima i drugdje, a to su kolekcionari sa takozvanim
skrivenim, tajnim kolekcijama u koje se kupuju upravo takve umjetnine. Sporne umjetnine, opljačkane umjetnine, umjetnine stečene u ratu i tako dalje. Mi smo imali nedavno javni skandal koji je ostao nerazjašnjen sa ikonom koju je Milorad Dodik darovao Lavrov. Dakle, ruskom ministru vanjskih poslova. Čije porijeklo bi potpuno nedokazivo po svim atribucijama toga radi se o dijelu koje je bilo u Geringovim zbirkama, po svemu što danas znamo, znači to uopće nije sporno. E sad, kako se to našlo u rukama Milorada Dodika? Tim crnim putevima kolekcionara i on je mislio, eto, bit će jako pametan ako tako nešto kupi i pokloni. I da nije bilo njegove gluposti, mi ne bismo uopće za to znali. Ali, taj slučaj Dodikove ikone je naravno morao pobuditi interes i za zbirku Mimara, koja je zapravo pljačkana žrtvama holokausta, i za mnoge druge kolekcije koje se nalaze na ovim prostorima. Da li mi posjedujemo nekakav državni aparat, odnosno državni instrument, polugu kojim bi takve stvari dokazivali? Da li država želi da se bavi tim? Ne. Ne, nažalost, naše kulturne institucije, odnosno institucije u kulturi, naše muzejske institucije, pa i one van institucionalne tipa povjesničari umjetnosti i tako dalje, upravo zbog onog što sam na početku rekao, zbog tog izokretanja vrijednosti, oni više ne vode računa o etici, moralu i stvarnim vrijednostima. Nego će oni, nije to nikakva tajna, naši povjesničari umjetnosti će potpisivati mišljenja i certifikate kakve god treba ako im neko da 5000 eura. Za 5000 eura vi, sad vas odvedem dvojici, trojici hrvatskih povjesničara umjetnosti koji će vam potpisati da je ova slika sa zida Vlaho Bukovac, ako je potrebno. Znači, to se radi. Samo se o tome šuti, jer niko ne želi nikom pokvariti posao. I to je sad jedna takva mreža, ja to zovem kulturnjački establishment, koji na tome živi. Znate, to je nemoguće razbucati. Ja to sam znao, a evo, intenzivno zadnje 4 godine vodim jednu muzejsku ustanovu, volonterski, i svakodnevno se suočavam s tim situacijama. Da imate ljude koji lažno atribuiraju umjetnička djela, za to uzimaju pare, sve se to zna, imate kolekcije pune lažnjaka. Upravo kroz muzejske ustanove oni legaliziraju određena lažna umjetnička djela, krivotvorine, pa čak se ide do toga da se krivotvore Meštrovićeva djela, Bukovčeva djela, djela Slave Raška i tako dalje. E zato mi nemamo, jer to je sve tako umreženo, mi nemamo u ovom trenutku kulturnu ustanovu koja bi se time bavila na ozbiljan način. Mi smo, jer je Trokut, Vladimir Dodik Trokut, kao umjetnik i kao kolekcionar, ali i kao muzeolog, je Antimuzej postavio i kao ustanovu koja se time bavi. I mi to baštinimo, mi smo nastavili taj Trokutov rad i to Trokutovo djelovanje i nakon njegove smrti. Danas u savjetu Antimuzeja rade i djeluju svi ljudi koji su bili i ranije u savjetu Antimuzeja ili su kroz godine bili u nekom trenutku u savjetu. Dakle, okupili smo tu praktički sve ljude koji su bili oko te priče okupljeni. Ali je realan problem to što s druge strane imate cijeli taj establishment koji se štiti na taj način i koji ne želi, da tako kažemo, poštenu utakmicu u kulturi. Oni su, a to nije slučajno. Jer vi kad ste zaprljali, kad ste degradirali vrijednosti, kad ste zaprljali društvene odnose, kad ste ekonomiju sveli na brutalnu pljačku, na sistem pljačke, a onda kad uništavate i kulturu,
onda ste završili posao. Kad izbanalizirate kulturni ambijent, kad ga potpuno devastirate, kao što se to radi na našim prostorima već 30 godina, onda ste završili posao. Do tad ne. E zato je sad na neki način kultura na meti. A otkud sad ti u priči o kulturi kao nominar? Da li je to tebe nešto od ranije zanimalo ili prosto neki slijed događaja istraživački i poznanstava da te doveo baš na to pojavu? Pa ja sam od 92. godine surađivao sa Vladimirom Dodigom Trokutom i od tad smo i prijateljevali. Dakle, kao umjetnikom, kao muzealcem, kao konceptualnim umjetnikom, kao idejnim nositeljem ideje antimuzeja. I on je bio jedan od naših najpoznatijih kolekcionara. S druge strane, bio sam pripadnik odreda za baštinu kojeg je Trokut osnovao 90. godina, koji je imao zadaću da zaštiti kulturna dobra koja se nalaze na udaru ratnih djelovanja. I taj se odred za baštinu bavio istraživanjem tokova opljačkanih umjetnina i tako dalje. Naravno, to mnogima nije odgovaralo. Kasnije sam bio glavni urednik naklade Društva hrvatskih književnika. Pa i tu je moj dodir bio sa kulturom, ne mali, nego ozbiljan. Jel? Tu sam imao priliku surađivati sa velikim piscima kao što su Vesna Parun, Dragutin Tadijanović i mnogi drugi. A i sam sam pjesnik sa dvije objavljene zbirke pjesama, sa nekoliko objavljenih izbora poezije u raznim književnim magazinima. A od 99. s tim da aktivno od 2006. ja mislim, sam bio isto član savjeta antimuzeja i sudjelovao u nekoliko velikih akcija antimuzeja. Tako da to nije od jučer, samo to recimo nije bilo toliko javno kao što je sada. Nakon Trokutove smrti, dakle 2016. Trokut, da li predosjećajući ili ne, to ja sad ne znam, ali 2016. Trokut veliki dio svojih zbirki povjerava meni, daruje, sa ciljem da ja vodim postupak osnivanja antimuzeja. 2018. nažalost Trokut umire. Mi smo čekali da vidimo šta će se događati sa svime nakon njegove smrti. Kao njegovi prijatelji nismo se tu htjeli gurati. Nažalost, njegova oporuka kojom je htio da sve što je sakupio bude javno i da pripada javnosti, da bude javno dobro, tu oporuku nisu ispoštivali, vjerojatno iz razloga da bi se domogli vrijednih kolekcija koje je Trokut sakupio i da bi uopće uništili tu nevjerojatnu arhivu antimuzeja koja je dokumentarno značajna za kulturu cijele bivše Jugoslavije, ne samo Hrvatske. To ne znam, ali pretpostavljam da je to tako. S druge strane, Trokut kao umjetnik ispred svog vremena mnogima nije odgovarao, pa je i brisanje Trokuta nakon njegove smrti, on i mrtav nije odgovarao. Isto kulturnjačkom establishmentu na ovim prostorima bilo od koristi. Mi smo tu strpljivo čekali 2 godine, međutim 2020. smo donijeli odluku da ćemo ići u realizaciju Trokutove ideje. Tada je formalno pravno osnovan antimuzej i nakon toga sam ja preuzeo još ostatak Trokutovih zbirki, dakle sve zbirke koje su se nalazile u njegovom stanu u Zagrebu, u Bulićevoj ulici, i njegove zbirke sa njegovog glavnog skladišta iz Zagrebačke Jukićeve ulice. I time je zaokružen cijeli taj opus. Antimuzej, evo sad radi već skoro pa pune 4 godine. I možemo reći da danas imamo kompletnu pisanu arhivu antimuzeja, svu dokumentaciju, imamo sve značajne zbirke. Danas u antimuzeju nije samo ono što je Trokut prodao ili poklonio nekim trećim fizičkim osobama. A čak i to povremeno
mi ili nam ljudi doniraju ili po nekakvim prihvatljivim cijenama otkupimo, pritom ja to sve radim vlastitim sredstvima, onim što skupim od ljudi i prijatelja, i dakle to je evo nekakav posao koji smo uspjeli do sad zaokružiti. Radi se o više od 80.000 jedinica, dakle izložaka muzejskih. Zadivljujući je tvoj entuzijazam po pitanju kulture, a tvoj entuzijazam i tvoja energija produkovala je i Antisvijet časopis. Da, 2021. sam objavio prvu antimonografiju o Vladimiru Dodigu Trokutu, Trokutizam. To je za sad jedina knjiga objavljena o Trokutu i njegovom umjetničkom radu. Ona se temelji na mojim razgovorima i dopisivanjima s Trokutom, tako da je u tom kontekstu autentična. Nije moje lamentiranje nekakvo nad Trokutovim dijelom, nego je autentičan Trokutov govor o njegovom antimuzejskom i umjetničkom radu. Pripremam sad i veliku monografiju i o Trokutu i o antimuzeju. A evo krajem 2023. i sad početkom 2024. jednostavno vidjevši da nemam gdje plasirati te priče i taj pogled na kulturu danas, jer su ti kulturnjački krugovi prilično zatvoreni, iako vole glumiti otvorenost, oni su u suštini zatvoreni, ograničeni, hermetički zabarikadirani, namjerno, jer žele, čuvaju svoje privilegije, čuvaju svoje povlastice, čuvaju svoje prihode, jer se sve na to svelo. E pa da bismo to razbili, ja sam odlučio da ćemo izdavati tromjesečni časopis za kulturu, odnosno magazin kulturne autonomije, Antisvijet. I tako je došlo. Antisvijet je inače motiv, dakle, zašto je taj naziv izabran. Vladimir Dodik Trokut je bio veliki prijatelj i suradnik i sukreator ideje antimuzeja sa velikim isto umjetnikom svjetskog glasa Dimitrijem Bašićevićem Mangelosom. Rođenim u Nišu, koji je cijeli svoj umjetnički stvaralački život zapravo stvarao u Zagrebu. Posredno, preko Mangelosa, tu je bila i veza sa Mangelosovim ocem, isto tako velikim slikarom bivše Jugoslavije, odnosno, ajmo reći srpskim, jer je bio iz Niša, a to je Ilija Bašićević Bosilj, Mangelosov otac. Ono što je zanimljivo, da sam, dakle, danas u zbirkama Antimuzeja je velika zbirka Mangelosovih radova, najveća postojeća zbirka, više od 80 Mangelosovih radova se nalazi u Antimuzeju. Ako uzmemo da njujorška MoMA danas ima 9 ili 11 radova, onda lako je procijeniti o kakvoj se zbirci radi. A imamo i u zbirkama Antimuzeja se nalazi i zbirka prvih radova za koje se vjerovalo da su uništeni, ali ih je sačuvao Mangelos u svojoj privatnoj kolekciji. Dakle, ranih radova iz 57. Ilije Bašićevića Bosilja. I kod Trokuta, i kod Mangelosa, i kod Bosilja prisutan je motiv, umjetnički motiv antisvijeta. Ne kao protivljenja svijetu, nego kao novog viđenja drugačijeg svijeta. I iz tog njihovog zajedničkog motiva, a sve, dakle, Bosiljevu sliku antisvijeta imam u zbirkama Antimuzeja. Čak 21 rad Bosiljev imamo. Mangelosov antisvijet isto tako imamo u zbirci i Trokutov antisvijet imamo u zbirkama. I jednostavno sam tako dao naziv časopisu. Bilo mi je glupo, ne znam, kopirati neke stare nazive koje smo mogli možda obnoviti, ne znam, Jug po književnom jugu Ive Andrića ili nešto drugo.
ali to bi već bilo, da ne kažem, banalno. Ovo je izvorno, ovo je autentično i zato sam se odlučio na tu. Osim dokumenata koje si pomenuo, kakav je sadržaj časopisa, šta publika može da očekuje? Pa, evo, u ovom broju koji smo numerirali nultim brojem, on je posvećen Dimitriju Bašićeviću Mangelosu, dakle većina broja evo, je posvećena Mangelosu i Bosilju. Uvijek će tako biti da će jedna tema, jedna priča ili jedan umjetnik ili književnik ili nešto. Dakle, da će jedna tema biti noseća, to znači preko pola časopisa će biti posvećeno toj temi. Tako i u ovom slučaju, radi se o obradi do sad, te zbirke Mangelosove koja se nalazi u Antimuzeju, koja je bila nepoznata javnosti i o činjenicama koje o Mangelosovom radu, iako je on svjetskog glasa, do sad nisu bile poznate. I tu su neobjavljivani rukopisi Dimitrija Bašićevića Mangelosa, koliko znam, osim obitelji Mangelosove, jedino mi u ovom trenutku imamo u vlasništvu Mangelosove rukopise. Tu je njegova kritika, nju sam i stavio na naslovnicu, njegova kritika jugoslavenske i hrvatske kulture, koju interesantno danas bi mogla stajati kao i tada kad je Mangelos napisao, a radi se o 70. godinama. Znači, Mangelos tu kaže, hrvatska i jugoslavenska kultura se pokazala jedinstvenom u svetu u dva slučaja. Unatoč priznanjima u svetu, uporno se borila preko 40 godina da dokaže kako njen jedini originalni slikar, misli na svog oca Bosilja, nije originalan, nije ni samostalan, već veštački proizvod jednog drugog slikara, čija veličina nigdje nije viđena osim u Jugoslaviji. Misli na sebe. Znači, oni su optuživali njega da on slika, a ne njegov otac. I da to podvaljuju kao Bosiljeve radove. Drugo, hrvatska i jugoslavenska kultura je jedina koja je učinila sve da dokaže kako jedan slikar uopće nije autor svojih radova. Učinila je to samo zato što je to trebalo jednom jedinom čovjeku. On ovdje misli na Krstu Hegedušića. Učinila je to putem svoje štampe, svojih administrativnih organa, usmenom propagandom svojih članova vlade i CK partije, Beus, Špiljak, Holjevac, Gažija, Magašić, ambasador Prica, i vrhunac je jedinstvena demonstracija slikanja koja je demantirala službenu politiku, pa je ista samo zašutala. Jer tada je organizirano da Bosilj, dakle Mangelosov otac, pred komisijom mora slikati da bi dokazao da su njegovi radovi autentični i da ih doista on slika. Dakle, sramotno. Ali ova Mangelosova ocjena i kritika koja će uvijek biti u impresumu, dakle ona će trajno biti ovako u impresumu časopisa štampana, kao nekakav leitmotiv, ona stoji i danas. Jer naš taj zatvoreni, hermetički zatvoreni kulturnjački establishment, koji sam svoje pozicije štiti, sam svoje privilegije, plaćene penzije, plaćeno mirovinsko, plaćeni staž, apanaže, plaćene otkupe umjetnina, i svoje copy-pastersko umjetnikovanje štite tako što negiraju druge. E zato treba izbrisati Trokuta, zato treba izbrisati neke druge, jer to njima odgovara. Znači, ta praksa se nastavlja i danas. Možda još brutalnije nego tada. Reci mi, gdje možemo doći do tog časopisa? Kako možemo doći? Pa časopis se može naručiti od Antimuzeja, znači možete isto na mail margetic.necenzurirano@gmail.com ili preko Facebook stranice ili Instagrama Antimuzeja, naći ćete vrlo jednostavno. Za sad mislim da će se prodavati samo u nekoliko antikvarijata, to ćemo još dogovoriti mrežu. Nije namjena da on bude vulgarno rasprostranjen po kioscima. On je malo retro napravljen, to je namjerno, znači dizajn časopisa ovako retro, crno-bijeli je namjerno izabran. Naravno da smo mogli bilo što napraviti. A evo, prva promocija časopisa će biti sad u petak, 9. februara u 19 sati u Zagrebu, u Antikvarijatu i Crveni peristil, odnosno Galeriji N23, Vlaška 89/1 u Zagrebu.
I evo tom prigodom, obzirom da si i ti jedan od autora u časopisu i ovdje imamo tvoj i rad i kolumnu, na promociji časopisa, dakle istog dana u isto sati će biti otvorenje izložbe tvojih crteža. Jedan od tih crteža je objavljen i u časopisu. Hvala ti na tome što si mi dao priliku da sarađujemo na ovim plemenitim stvarima i ja se nadam da će ta saradnja iskreno potrajati. Hvala tebi na odazivu i naravno, Antisvijet ide dalje. Hvala ti za ovaj razgovor. Nekom drugom prilikom ćemo i neke druge, možda i političke teme, ali pošto je moja ideja bila da se razgovori koncipiraju i da se baziraju na kulturi, ne znači da nećemo iskočiti jednog dana iz toga, ja tom prilikom pozivam da dođeš u moje atelje pa da tamo nastavimo ove razgovore i još jednom ti hvala. Pa hvala tebi, hvala i tebi na svemu što radiš. Mislim da smo se generalno našli oko te ideje da i u kulturi treba razbijati te zatvorene krugove koji su uspostavljeni i koji devastiraju ovaj kulturni ambijent. I ne samo kulturni prostor, nego i kulturu samu. Mi nemamo više nove, mi to vidimo svugdje, mi nemamo novih umjetnika, mi nemamo novih slikara, nečeg vrijednog, autentičnog. Mi imamo samo one koji kopiraju jedni drugi. Ja gledam jednog razvikanog hrvatskog kipara koji je sad po cijeloj regiji. Dakle, svaka njegova skulptura je kao kopija Vojina Bakića. Znači, to su naprosto ljudi bez ideje, bez autentičnosti. Mi nemamo više novoga u književnosti. Zašto? Zato što samo mediokriteti koje oni izaberu, koje oni odrede, koje oni promoviraju, mogu da prođu, mogu da objavljuju, mogu da se promoviraju. To je loše. Zato mi nemamo više dobru književnost, mi nemamo više u poeziji, nemamo praktički više ništa. Pustimo to što oni se skupe, pa jedni druge hvale i jedni drugima dodjeljuju nagrade. A mi nemamo ništa novo, ništa kvalitetno, ništa ono što sam rekao, autentično nama. Zamisliti umjetnost svu, i likovnu, i pisanu umjetnost, i konceptualnu, i svu umjetnost, koju naprosto, koju nema, koju nedostaje autentičnosti. Pa to je suprotno umjetnosti kao takve. Umjetnosti nema bez autentičnosti. I Troku ti išao još dalje, da je rekao, nema umjetnosti bez provokacije, mi toga više nemamo. Odnosno, i kad imamo, imamo samo provokaciju radi provokacije. A to nije umjetnost. To nije kultura. I to je ono možda gdje je devastacija još gora nego kod pljački i političkih. Jer političari se mijenjaju, odumiru biološki. Ako nikako drugačije. Ali devastiranje kulturnog prostora će ostati. To se vidi po banalnim stvarima. Mi nemamo taj osjećaj da treba sačuvati zbirke, ne znam, umjetnika, pisaca, kulturnjaka koji su umrli. Toga više ovdje nema. Mi smo nastavili taj Trokutov rad. Na to sam posebno ponosan što smo uspjeli u ove 4 godine. Znači, nastaviti ono, jednu od glavnih misija antimuzeja koju je Trokut postavio, to je da se sačuva kulturna ostavština onih kojih više nema. I to svjedočenje da ti možeš doživjeti da na smeće budu bačene arhive poznatih pisaca, arhive poznatih slikara, to je zapravo zastrašujuće. To znači upravo ono što sam rekao. Da oni koji kontroliraju kulturni establishment, jednostavno žele izbrisati kod kulture na ovim prostorima. Samo zato da bi zadržali neke svoje pozicije u kulturi. Jer su tu velika sredstva, jer su tu velika lova, velike su donacije, ali samo odabrano. Samo odabrano. Antimuzej je u 4 godine održao, mislim, 30 velikih, doista velikih izložbi.
brine o važnoj građi za ove prostore, ne govorim o Hrvatskoj, nego doista za ove prostore, za prostore bivše Jugoslavije. A, dakle, tu su rukopisi, ne znam, Koče Popovića, tu su rukopisi Tina Ujevića, Dobriše Cesarića, Janka Polića Kamova, evo zbirke Ilije Bosilja, Mangelosa i tako dalje i tako dalje. A u sve te godine, u svu našu i publicističku i svaku djelatnost, mi nismo ni tražili nikakva sredstva ni od koga. Jer smo htjeli pokazati u ove 4 godine šta se može bez vampirskog isisavanja love od neha i žicanja. I drugo, jer nismo htjeli da naši programi i ono što ćemo raditi ovisi o volji onih koji daju novac za to. Ne, radit ćemo onako kako možemo. Međutim, evo ja ti mogu reći, kad ja usporedim izložbe koje su neki veliki muzeji radili u zadnje 4 godine sa velikim budžetima, milijunskim, sa izložbama koje je Antimuzej radio sa mizernim budžetima do 100 eura, to su nebo i zemlja. Kad gledaš naše izložbe i njihove, ti bi rekao da je obrnuto, da su ovdje ulagani milijuni, a ovdje da je rađeno sa 100 eura. Doslovno. Znači, može se. E tu smo htjeli pokazati da se može, da nije potrebno, ali to naravno razbija taj koncept potpune kontrole svih prihoda, svega što se vrti u kulturi. I tu njih, ja razumijem malo, ta antimuzejska priča žulja.